Gdje nastaje voda koju pijemo? Kako se prerađuje? Koliko trebamo piti vode dnevno da bismo bili zdravi? Sve ovo pitali su mališani tokom posjete banjalučkoj fabrici vode u Novoseli. Nisu krili znatiželju, sve ih je zanimalo. A na sva pitanja kako su nam sami rekli, dobili su odgovore. I bilo im je zanimljivo. Ema, koliko imaš godina? 5. 5 godina. Koji si vrtić? Zmajova Jovanović. Reci ti meni, Ema, evo danas si bila u vodovodu, šta si ovdje vidjela? Laboratoriju. Vidjela si kako se pravi voda za piće, ili tako? Da. Reci ti meni, piješ li ti puno vode? Ne baš. Ne baš, ali ćeš danas kad si vidjela da je sva voda zdrava i ispravna piti puno vode, ili tako? Da. Da li ti piješ svaki dan vodu? Pijem gomilu, zato što ja uvijek budem žedan. Uvijek budeš žedan? I svaki put i kad spavam odem popit vodu. A najviše piješ vodu kada se igraš, pa onda dođeš u kuću da bi popio vodu, jel tako? Da, uzmem skoro punu čašu i popijem. A danas si vidio da je ta voda koju piješ da je potpuno ispravna i zdrava? Da. Piješ li ti vodu? Da. Koliko vode piješ? 1 liter. Aha, a sad kad si vidjela kako se pravi voda ovdje u vodovodu, pit ćeš više vode, jel tako? Da. A ti reci ti meni, piješ li ti vodu? Da. Koliko ti piješ vode dnevno? Jedan litar. Jedan litar. Kad najčešće piješ vodu? Kad dođeš sa igranja pa uđeš u kuću pa malo odmoriš i onda se budeš žedan i onda piješ vodu, jel tako? Da. A sad kad si vidio kako se pravi voda, pit ćeš još više vode, jel tako? Da. U banjalučkom vodovodu već 2 decenije se obilježava svjetski dan voda tako što u posjetu dolaze mališani iz banjalučkih vrtića. Prilika je to da djeca nešto nauče, a ujedno je da se predstavi rad banjalučkog vodovoda. Svakako, to su nama zaista najdraži gosti gdje će oni od svojih malih nogu, da tako kažem, iz djetinjstva, njihovog predškolskog uzrasta, da se makar upoznaju na njihov karakterističan način, njima primjereno kako se ta voda dobije, kako oni to dobiju vodu na samoj česmi. Ovo je njima jako interesantno, neće oni mnogo nekih tehničkih informacija naravno dobiti, ali sam ovaj proces je za njih interesantan. Ovu priliku koristim da se zahvalim gospođi Anđelki Vilendačić koja je 2002. godine prvi puta obilježila taj svjetski dan voda. Evo danas ponosno mogu da kažem, to je 20 godina poslije. Vodovod kao preduzeće naraslo, rastemo svakim danom i nadamo se da ćemo u budućnosti ispunjavati svoje obaveze, a to je znači što kvalitetnija voda za naše građane Banja Luke. Mališani iz banjalučkih vrtića su tako imali priliku da vide kako izgleda fabrika vode, kako izgleda laboratorija i čuju zanimljivo predavanje o važnosti kvalitetne vode za piće, kao i o važnosti očuvanja naših rijeka i vodotoka.